Panju si Marija, poštovani slušatelji, u emisiji ste Sja istine. Voditelj emisije je Don Josip Mužić. Naslov današnje teme jest progon Euharistije u crkvi. Emisija ide uživo, imate priliku kasnije ako želite javiti se na telefon Radio Marije u Splitu 021 490 592, bit će odvojeno 10-15 minuta na kraju. Prvo, Euharistija je živi Bog i znamo da je on nakon pretvorbe prisutan pod prilikama kruha i vina u svom čovještvu i božanstvu. Dakle, to je pravi Bog i pravi čovjek kojega imamo u Euharistiji. I živi Bog. I zato u crkvi Euharistija ima središnju važnost i beskrajnu vrijednost. Ivan Pavao II. Je kazao: crkva živi od Euharistije. Drugi Vatikanski ističe da je Euharistija izvor i vrhunac cijelog kršćanskog života. Euharistija, kaže Papa Ivan Pavao II., izgrađuje crkvu, a crkva čini Euharistiju. I kako smo onda mogli doći do toga da se događa da možemo govoriti o progonu, o progonu Euharistije u crkvi? Evo, put je bio dugačak, ali evo, vidimo da je ostavio dubokog traga. To je proces koji traje. Blagujući u stanju milosti Euharistiju, mi se sjedinjujemo s Bogom i suobličujemo s njime. Zato kažemo za nju da je to kruh nebeski, koji nam omogućuje puno više od mane koja je hranila tijelo Izraelaca 40 godina u pustinji. Ovdje dobivamo hranu duši i zato se zove i kruh nadnaravni. Neki sveci kažu da kad molimo ono Oče našu, kruh naš svakdanji, da se to u biti misli prije svega na Euharistiju, da je to, bi se moglo prevesti kao kruh naš nadnaravni daj nam danas. Ona je najveće čudo od početka svijeta koje je proizašlo iz ljubavi Isusove. Preko Euharistije Isus se najprisnije sjedinjuje s osobom i postaje dio nas i omogućava nam, ako pristupamo pričesti u stanju milosti, da nam tako postaje moguće ono što je po ljudskome nemoguće. Kako u življenju kreposti i odupiranju napadima zloga, tako i u postizanju svetosti. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Evo, taj zahtjev Isusov, kako se može ostvariti? Ljudski vidimo da smo nemoćni, da su naše snage ograničene i da uz najbolju volju ne možemo doći do toga. Međutim, Bog zna što govori i On nam omogućava da to i ostvarimo. I to prije svega preko Euharistije. Jer tu primamo i blagujemo njegovo tijelo, dušu, krv, božanstvo i suobličujemo se s njime na najprisniji način. To je razlog zašto je Euharistija glavna zapreka pobjedi đavla. I zbog toga se na ovom terenu već sada odvija odlučujuća borba od koji zavisi sudbina tolikih duša. Dokaz zato je mržnja koju iskazuju sotonisti, kojima je vrhunac njihove crne mise upravo skrnjavljenje Euharistije. Znači, sotona vjeruje u stvarnu nazočnost, mrzi Isusa, nazočno je u prisutnoj Euharistiji i od toga je učinio evo vrhunac svoga obreda nakaradne izokrenute mise. Toga bi se trebali sjetiti puno puta oni mlaki kršćani
koji dvoje oko Euharistije ili koji su ravnodušni prema Euharistiji. Crkva, kako uči katekizam, slijedi sudbinu Isusa, pa stoga i ona mora otići na križ. To je sastavni dio njenog poslanja i do konca vremena je to ono što nas čeka. Zato Isus kaže, kad sin čovječi dođe na zemlju, hoće li naći vjere na zemlju? Jer crkva će proći istu sudbinu kao i križ, kao Krist, bit će razapeta, izgledat će da je nestalo. No valja vidjeti što će se dogoditi prije toga. Za vrijeme Isusovog javnog djelovanja prvi masovni otpad od njega se zbio zbog propovjedanja Euharistije. Evo, sjetimo se, tamo je umnožio kruh, nahranio 5000 odraslih muškaraca i onda ga oni htjedoše zakraljit i on im pobjegne, nalaze ga u Kafarnaumu i u Kafarnaumu im on navještava da ko se hoće spasit mora blagovat njegovo tijelo i piti njegovu krv. I oni to shvaćaju, evo kako on to i govori, i to ne mogu prihvatiti. I zato masovno otpadaju od njega. U toliko mjeri da Isus postavlja pitanje i 12-orici, žele li oni otići. Dakle, u tom pitanju je sadržano, evo, da prvo da stoji iza onoga što je rekao, da to ne povlači, i s druge strane da imaju slobodu. I sada, nije se tu tada radilo o nekoliko desetaka ljudi ili od nekoliko stotina ljudi. Tu se tada radilo o tisuće ljudi koji su do tada bili prionuli uz Isusa kad su čuli njegovo propovjedanje, njegov nauk, kad su vidjeli čuda koja je činio, kad ih je uvjerio, evo, svojim neporočnim moralnim životom, da mogu imati u njega povjerenja. Evo, te tisuće ljudi su otpale od njega. I to možemo reći da je onda sav taj trud koji Isus uložio da dođe do tih duša bio uzaludan. Izgledao je makar tako. No, ovaj masovni otpad, prvi masovni otpad od Isusa bio je navještaj onoga što će se dogoditi sa Golgotom, kada je uslijedio drugi masovni otpad, kad je izgledalo da više niko nije ostao uz njega, svi su se razbježali, ostala je Gospa Ivan, nekoliko žena i od crkve, od svih njegovih sljedbenika, kojih je bilo na desetke tisuća, jer ako su ga osudili bojeći se da će cijeli narod poći za njim nakon uskrsnuća Lazara, čak su se i oni najtvrdokorniji obraćali. Znači, tada se radilo o desecima tisuća ljudi ili stotine tisuća ljudi koji su evo sad Isusa napustili. Tako da se drugi otpad masovni vezuje za prvi. Prvi se veziva uz navještaj Euharistije, a drugi, evo, se vezuje kad se događa otkupljenje i kad euharistijska žrtva biva prenesena. U povijesti crkve se događa slično. Tako se događa prvi otpad zbog pretvorbe u kojoj se uprisutnjuje žrtva na križu i vjerni su pozvani na gozbu Jagančevu. I predvodnik ovog prvog otpada je Luter, koji se smješta na početku moderne povijesti. I ovaj prvi otpad sada već zahvaća cijelu crkvu. I to vidjet ćemo kasnije iz odnosa kakvi većina vjernika imaju prema Euharistiji,
kao da Isus nije tu. U biti izgubili su vjeru u njegovu nazočnost. I u praksi su otpali. Drugi masovni otpad će biti na kraju povijesti, kada će crkva morati na križ i kada će izgledati da je poražena i činit će se da više nema Euharistije na zemlji. Kardinal Sarah kaže, doista rat između Mihaela i njegovih anđela s jedne strane, a s druge Lucifera, nastavlja se u srcima vjernika. Sotonina meta je misna žrtva, Isusova stvarna prisutnost u posvećenoj hosti. Ukidanje Euharistije krajnji je cilj đavla i on to provodi na razne načine. Ja sam ih ovdje pronašao tri. Prvo je obešćašćenje. To je način koji je poprimio masovne razmjere na zapadu, gdje se događa postupno sve veće obešćašćenje ovog sakramenta, što onda smanjuje i priječi njegovo blagotvorno djelovanje. Mi smo se već kod slavljenja misne žrtve navikli na razne zloupotrebe, improvizacije i promjene. I kao da nas više ništa ne može iznenaditi. Svako toliko nađem u medijima, evo, nešto egzotično, i skandalozno kako se sve slavila sveta misa, u kojim sve nepriličnim mjestima, okolnostima i sl. Pred time je očito da je puno puta posrijedi jednostavno gubitak vjere u Euharistiju, kako vjernika, tako i pastira. Jer kad bi imali vjere, ne bi se tako ponašali. Znači da su izgubili vjeru. Sjećam se, u jednim talijanskim katoličkim novinama sam pročitao kako jedan vjernik komentira kako mu je svećenik rekao da ide na odmor i onda ga on nabrnevaju zemlju gdje ide, onda mu je on rekao pa kako ćeš tamo služiti misu, a on kaže pa nema veze, odmorit ću se od mise. Evo, kao da se može bez mise i to još svećenik. Paralelno se događa da se sustavno obezvrijeđuje i ukida sakramenat ispovedi, te se masovno prima pričest u teškom grijehu upadajući u svetogrđe. Dovoljno je vidjeti što se događa u crkvama u Belgiji, Švicarskoj, Njemačkoj, Francuskoj. Sakramenat ispovedi nije samo savjet, već i obveza koja se nalaže zakonitom kanonskog prava u kojemu piše: tko je svjestan teškoga grijeha, neka, ako prije ne obavi sakramentalnu ispovijed, ne slavi misu i neka se ne pričešćuje gospodinovim tijelom, osim ako ima važnog razloga, a nema pogodne prigode za ispovijed. U tom slučaju neka se sjeti da je dužan pobuditi čin savršenog pokajanja koje uključuje nakanu da se ispovijedi što prije. To se odnosi na svećenika. Jasno, za laike, za vjernike obične, to znači da ne mogu pristupiti pričesti kad su u teškom grijehu ako se prije ne ispovijedu. Scott Hahn u svojoj knjizi o Euharistiji kaže da 90% američkih katolika koristi kontracepciju, što je teški grijeh. A znamo da većina od njih pristupa pričesti. Tako se događa širom zapadnog svijeta. Znači, oni su svi u grijehu, i to teškom grijehu, najmanje dvostrukom. Svećenici su pod sve većim pritiskom da podjeljuju pričest onima koji žive u javnom grijehu, kao što su to rastavljeni koji žive u civilnom braku ili oni koji su isto u spolnim zajednicama. Ako podlegnu pritisku, onda i oni obešćašćuju Euharistiju, a ujedno i sakrament ispovjedi i sakrament braka. Djeluju protiv Božjeg zakona i vlastite savjesti, te upadaju u višestruki teški grijeh. Tada se događa materijalna suradnja svećenika sa zlom.
To se danas sve više želi i teološki opravdati milosrđem, inkluzivnošću, razlučivanjem, pratnjom i sl. Tako se želi umiriti ili bolje reći eutanazirati savjest svećenika, ozakonivši ovakvu svetogrdnu praksu i podižući na stupanj više suradnje, na stupanj više suradnju sa zlom. Odnosno, ako se to prihvati, onda sudjelovanje u grijehu postaje formalno. Makar se opravdavalo poslušnošću laika prema svećenicima, svećenika prema biskupima, i tada je pad potpun, jer se sa zlom pristalo na materijalnu suradnju i na formalnu. U svim ovim slučajevima Euharistija se premeće od blagoslova prokletstvu u skladu sa proroštvom starca Šimuna o Isusu, koji je tu nazočan. Kardinal Sarah piše, naravno, Isus trpi za duše oni koji ga profaniziraju, a za koje je prolio krv koju su tako bijedno i okrutno prezreli. Ali Isus više pati kad izuzetan dar njegove božansko-ljudske euharistijske prisutnosti ne može donijeti svoje potencijalne učinke u dušama vjernika. I tako možemo shvatiti da se najpodmukliji đavolski napad sastoji u pokušaju gašenja vjere u Euharistiju sijanjem pogrešaka i poticanjem neprikladnog načina primanja. Kraj citata. S druge strane, sveci uče da duše koje se dostojno pričešćuju jesu strah i trepet zlih duhova. Evo, to je prvi način kako se progoni Euharistija i koji je, vidimo, široko prostranjen. To je profanacija obešćašćenje. Drugi način su riječi. Drugi način je zabrana svete mise. Sveto pismo govori o ukidanju svagdanje žrtve. I mnogi drže da se tu radi o svetoj misi. Iz povijesti dobro znamo da se to može dogoditi voljom svjetovnih vlasti koje se izrode u protubožju diktaturu, o čemu svjedoče katakombe, kućne crkve ili oltar na otvoreno, kao što ih imamo kod nas po Bosni i Hercegovini. Ne bi bilo potrebe za tim da se misa mogla slobodno slaviti. To se događa i danas u nekim islamskim zemljama gdje je zabranjeno slavljenje svete mise. Ili u Kini gdje je to strogo ograničeno i djelomično zabranjeno. No ono što iznenađuje jest da je danas moguće da takva bezbožna vlast pridobije ili prisili crkvene vlasti na tako nešto, pa da onda udruženim snagama provode tu odluku. Đavao se danas već osjeća dovoljno jak u samoj crkvi, gdje se infiltrirao preko svojih slugana, da cilja na potpuno ukidanje Euharistije milom i silom. Milom se događa sa takozvanom službom riječi koja u nekim zapadnim zemljama zbog manjka svećenika zamjenjuje misu i ljudi se pomalo navikavaju da nema svećenika ni pretvorbe. Dovoljno otići u Njemačku da to vidite, pitajte naše koji rade tamo. Silom se dogodilo, kao što smo vidjeli za vrijeme pandemije, kada su se prvi put u povijesti zatvorile crkve. Obavezni smo ići na nedjeljnu misu, ali preporučljivo ići svaki dan i dostojno primati Isusa, posebno u ovo sadašnje vrijeme, kad ne znamo koliko dugo ćemo imati tu milost na raspolaganju. Bogoubojstvo se dogodilo jednom na Golgoti i ne može se ponavljati, ali se mržnja na Boga može iskaljivati dalje na njegovu čovještvu pod prilikama kruha i vina i može se ukloniti njegovu nazočnost Euharistiji. To je ujedno i najučinkovitiji put da se uništi crkva, jer se tako uništava njezin temelj, njezino središte, njezino srce.
No zabrana ima nedostatak, a to je da će tada biti previše očito što je posrijedi i da će biti previše mučenika koji će tada proslaviti Boga. Zato imamo i treći način, a to je prevara. Dakle, obešćašenje, zabrana i treći je prevara. Ovaj treći način je puno perfidniji i opasniji, a to je hipotetska mogućnost. Znači, to se nije do sad, hvala Bogu, dogodilo, nego u nekim pojedinačnim slučajevima svećenika koji su eksperimentirali sa Euharistijom. Dakle, ova hipotetska mogućnost koju ne možemo isključiti da se može dogoditi jest da crkveni autoritet pod pritiskom krivovjerja i poganstva odluči promijeniti formu sakramenta, pa onda više ne bi bilo pretvorbe i stvarne Isusove prisutnosti, nego bi se blagovao samo običan kruh i vino kao što to imaju protestanti. Danas, kad su mnogi izgubili vjeru, kad se žele po svaku cijenu približiti svijetu, kad govore o ekumenizmu na nekritičan način, onda ne bi bilo čudno da se i ovo dogodi. I tada je se događa ova prevara. Naime, za svaki sakramenat, pa tako i za Euharistiju, potrebna je materija, to je pravi kruh i pravo vino. A uz materiju je potrebna i forma. To je da valjano zaređeni svećenik izgovori Isusove riječi pretvorbe sa posljednje večere. Mi unutar katoličke crkve imamo razne obrede mise. Mozarapski, ambrozijanski, to vidimo na sjeveru Italije, bizantski, siromalabarski, rimski. Osim toga, u novom obredu rimske mise imamo i razne euharistijske molitve, tako u Hrvatskom misalu imamo 4 one glavne euharistijske molitve. No unatoč razlika obreda, u svim ovim slučajima biti ista. Forma ostaje ista i materija ostaje ista. Ista je materija kruha i vina i nepromijenjena ostaje formula pretvorbe i nakana svećenika da posvećuje vjeri crkve. Ako se promijeni forma, ako se promijenu riječi pretvorbe, onda više nemamo misu i svećenik koji bi u tome sudjelovao pristaje na prevaru sebe i vjernika i pretvara se u prevaranta. Ako se nastavi ovo stanje, onda možemo pretpostaviti da će ipak mnogi svećenici na to pristati, posebno na zapadu, gdje je uznapredovala sekularizacija i gdje je mnogo svećenika homoseksualaca ili konkubitaraca, dakle žive u smrtnom grijehu i slave svetu misu. Za vjernike je misa valjana, ali oni čine još jedan teški grijeh, a to je da čine i svetogrđe prema euharistijskom Isusu. To ih je tijekom vremena dovelo do toga da ne drže više do Euharistije i da ne vjeruju u nju. Pa je onda za zaključiti da ako bi došlo do ove promjene, da njima ne bi bio nikakav problem to prihvatiti. Njima bi se tada pridružio jedan broj konformista i slabića i rezultat bi bio da bi samo mali broj svećenika bio kadar se tome oduprijeti. Jasno, i zato bi platili cijenu, jer bi im tada nadležne vlasti zabranile vršiti svećeničku službu i ne bi mogli u nijednoj crkvi, ne bi mogli tada slaviti misnu žrtvu. Ako do toga dođe, onda vjerni ostatak laika i svećenika, svjesni da ne mogu bez Euharistije, organizirat će se u skrovitosti kućnih crkava, jer im nije ostavljen drugi izbor. Evo kako vidimo, prva dva načina, prvi način obešćašćenja se događa i najproširenije. Drugi način zabrane je također proširen, ali manje. Treći
način prevare je samo hipotetski, ali nažalost moguće. Što bi mogli kazati na koncu? Katolička crkva je neuništiva, kao i svaki vjernik, zahvaljujući Euharistiji koja joj daje besmrtnost. Zato upravo da Euharistije kreće obnova crkve. I znakovi su već vidljivi, kao što je širenje vječnog klanjanja odozdo, odnosno u pravilu na inicijativu običnih vjernika. I tu se vidi, obistinjuje ona Isusove riječi kad kaže kamen koji odbaciše graditelji postaće kamen zaglavni. Euharistija postaje ponovno zaglavni kamen u životima vjernika. Danas je posebno davanje zadovoljštine za grijehe protiv Euharistije važno kao iskaz ljubavi i štovanja Euharistijskog Isusa. To proizlazi iz svijesti o uzvišenosti ovoga sakramenta u kojemu je sadržano, kako kaže kodeks kanonskog prava, sadržano svo duhovno dobro crkve, odnosno sam Krist. Isus prisutan u Euharistiji kao Bog i kao čovjek ima srce koje duboko proživljava iskaze pažnje i ljubavi, kao iskaze nemara, hladnoće i mržnje. I zato nije svejedno kako pristupamo na pričest i kako se s njim ophodimo u crkvama, u svetohraništu. Ovdje je dobro spomenut da se anđeo ukazao djeci u Fatimi i pričestio ih je na koljenima govoreći: uzmite i jedite tijelo i krv Isusa Krista, strašno vrijeđano od strane nezahvalnih ljudi. Dajući naknade za njihove zločine, utješite svoga Boga. Kraj citata. Anđeo se ponovno prostro na tlo, ponavljajući istu molitu naknade 3 puta sa djecom. Tako je svima nama pokazao kako bi trebali primati tijelo i krv Isusa Krista, ne samo da to bude dolično i dostojanstveno, nego da tražimo načina da damo zadovoljštinu za uvrijede koje on trpi i zločine koje podnosi. Da jednostavno iz ljubavi tješimo Isusa. I na koncu treba spomenuti svetog Mihaela Arkanđela. On se u predaj crkve smatra anđeo Euharistije i čuvar svete mise. Spominje se izrijekom u prvoj euharistijskoj molitvi kao sveti anđeo i on se vezuje za anđela otkrivenja. U otkrivenju 8.3 čitamo kako, evo, u nebeskom bogoslužju u raju anđeo služi kod oltara. Ponedjeljkom se slavila zavjetna misa za njega, za svetog Mihaela Arkanđela. Na kraju mise se do pred 50 godina molila molitva svetom Mihaelu Arkanđelu, koja je bila objavljena papi Lavu 13. Evo i zato neka nam on bude zagovornik i zaštitnik, da nam Isus bude najveća ljubav i da obranimo Euharistiju od svih napada iznutra i izvana, jer on je predvodnik vojske Božje. Amen. Evo, podsjećam, nakon glazbene točke možete nazvati na broj 021-490-592. Evo, uključite se sa vašim razmišljanjem, pitanjem ili osvrtom. Hvala.
Izvolite, hvaljen si Marija. Hvaljen Isusi Marija, uvijek hvaljeni. Ko zove, kako se zovete? Milica iz Rijeke. Drago mi je Milice, ako Bog da, vidit ćemo se u Rijeci za Svetog Nikolu. Dole imam trodnevnicu dole. Ma da. Da, da. O, pa to je krasna vijest. Je, je. To je prekrasna vijest. Ovako, glede ovog vašeg izlaganja u emisiji, čovjek bi se stvarno prestrašio svega šta već se događa odavno i tako. I kad ja pomišljam na sve to, ono, mislim stvarno da se čovjek naježi. Međutim, uvijek mi dođu one riječi našega spasitelja, na tebi ću sagraditi crkvu svoju, ni vrata paklena neće nadvladati, i kad bi svi mi u to duboko vjerovali, ne bi se ničega bojali. Da, tako je. A pitanje je drugo, mislim da jedno pitanje imam u vezi tradicionalne mise, ponovo svećenik okrenut leđima narodu i malo stroži pristup misi. U Rijeci ima ta jedna crkva, mislim ne crkva, to je katolička crkva, nego taj tradicionalni način slavljenja mise, koji mi je stvarno uveliko interesantan, zanimljiv, baš zbog tih stvari koje se događaju, kao što je nekad bila misa, ja se sjećam kao dijete, nije svećenik ono gledao šta se događa po crkvi, nego je gledao Isusa u Euharistiji, a drugo sve je bilo ono nebitno. Da. Eto. Hvala lijepo što ste se javili, pa ja Bogu ću odgovoriti, hvala. Evo, na to hvala. Pa evo, kako vidimo, tradicionalna misa nije ništa drugo nego takozvana stara misa koja se nesmetano odvijala sve do prije 50-60 godina. I ona je, dakle, neki je zovu i apostolska misa, ona je, evo, misa svetaca na koju smo, evo, sagradili zapadnu civilizaciju. Znači, kod nje ono što je činjenica jest da imamo veću naglašenost svetosti Euharistije i da mnoge sam obred potiče na veću pobožnost prema Euharistiji. Tako da je to nešto što, evo, ne isključuje novu misu, niti nova misa isključuje staru. To je nešto što je, dakle, dobrodošlo i Papa Benedikt je to dozvolio bio da se može slaviti po svim, svaki svećenik da može slaviti tu misu. Sadašnji papa je uveo ograničenja, ali evo svakako to je dio baština i bogatstva crkve. Evo, podsjećam još jedan put, broj za, na koji možete nazvati je, javiti se u misu je 021-490-592. Tema je bila progon Euharistije u crkvi. Evo, dok se neko ne javi, mislim da je vrlo važno i da na, ako ćemo iščitavati znakove vremena, razmišljati o našem osobnom odnosu prema Euharistiji. Kako mi živimo taj odnos, da li se pripravljamo na misu, da li pristupamo u stanju milosti, da nismo u teškom grijehu, da li pratimo misu, da li ne zahvaljujemo na koncu. Evo, neko se javlja. Halo. Halo. Halo, izvolite. Halo. Ružica je pri aparatu. Drago, dakle, zovete? Zovem iz Zagreba. Lijepo. Ovako, ja sam čitala u časopisu za vjeru i kulturu koje je izlazilo dok autor Bogdan Malešević nije ove godine umro. Dakle, čitala sam da je bilo više proročanstava, javljanja. Recimo jedno u Kanadi gdje Isus baš poručio tijekom svete misle da mu je draže da se vjernici pričešćuju na jezik, a ne na ruku.
dakle sad je službeno dopušteno jedno i drugo. Da. A možete nam možda reći da li je vama znano, jer moja saznanja mala i uska, da li je bilo više takvih javljanja, ukazanja gdje je zapravo poručio da mi je draže primanje. U redu. Postojanja. Hvala na pitanju. Pa evo, pričesna usta je onaj redoviti oblik pričešćivanja u crkvi. Pričesna ruke je izvanredan oblik pričešćivanja koji se nametnuo od ozdo, dakle posebno iz zemalja Sjeverne Europe. I onda je crkva to dopustila. Znači, vjernici mogu birati jedan i drugi način. Ovaj prvi način, redoviti, je puno prikladniji za primanje svete pričesti. Zato jer se tu, dakle, mogućnost da se izgubi neka od čestica svodi na minimum. Jasno, treba to na priličan način primiti, znači da dobro je da je svećenik na malo, na jednoj stepenici više, ili još bolje ako postoji klecalo da vjernik može kleknuti, i onda se u biti hostija samo odloži na jezik bez da se te dotakne jezik ili usne. I to je onda, evo, način, još ministrant drži pliticu za to vrijeme, i to je način koji smo, gdje smo potpuno sigurni da neće biti ni krađe, ni zloupotreba, niti gubljenja malih čestica. Svjedok sam da često kad se ljudi pričešćuju na ruke, da to ne pomaže da dožive svetost samoga čina. Jer, evo, trebalo bi na ruke primati pričest po pravilu da se ispruži lijeva ruka, da se hostija odloži na dlan lijeve ruke i da se s desnom rukom onda uzme pričest. Međutim, znamo, nekad nam vjernici dođu sa dva prsta, kao da ćemo im dati čips i slično, da im onda damo hostiju dva prsta. Ja takvim osobama ne dam pričest, nego im rečem da mi pružu ruku ili da otvore usta. Nedavno mi jedna gospođa došla na pričest i drži masku. I onda ona gleda mene, ja gledam nju kako će pričestiti dok ne skine masku. Onda sam pričestio onu do osobu do nje, onda je ona shvatila, skinila masku. Dakle, tu je vrlo važan i način, te na male stvari pomažu da više držimo do same svetosti pričesti. Evo, ostalo nam još nekoliko minuta. Podsjećam, telefon 021 490 592. Hvala svima koji su se javljali i svima koji su slušali i podupirali emisiju svojom molitvom, i preporučam se udalje da budemo, evo, povezani molitveno, da nas zagovor Majke Božje prati. Hvala.